Od premijera i ministara u vladi do izaslanika predsjednika Srbije i crkvenih velikodostojnika. Tradicija je okupljanja u Zagrebu uoči Božića po julijanskom kalendaru. Još je mnogo duža tradicija lomljenja božićnog kruha česnice i vjerovanje da onoga tko u njemu pronađe novčić čeka dobra godina. Sretne ruke bio hrvatski ministar unutarnjih poslova. Dobro, on je vlada, znači pobjeđujemo sve ok. Dodijeljene su i godišnje nagrade za unapređenje hrvatsko-srpskih odnosa. Ne samo srpske zajednice u Hrvatskoj, nego svih nacionalnih manjina u Hrvatskoj, a podsjetit ću, oni čine 10% hrvatskog stanovništva. I ostvarenje njihovih ljudskih prava, uvažavanje jednakosti i nediskriminacije je zapravo dokaz zrelosti i kvalitete hrvatske demokracije. Nagradu za promicanje odnosa dobio je i gradonačelnik Otočca Goran Bukovac, koji kaže da lokalne ljude, bili Hrvati ili Srbi, muče isti problemi. Da je struja, voda, asfalt, bolja škola, bolji programi, tako da tu nema razlike, svi težimo, i Hrvati i Srbi, kvalitetnijim i boljim javnim uslugama i boljem životu u Lici. Iako prijem povodom Božića, u godini parlamentarnih izbora neizbježna tema bila i politika. Srpska nacionalna manjina zadnjih 8 godina na vlasti koalira s HDZ-om. Iz opozicije za sad ne odgovaraju mogu li oni tu suradnju zaustaviti. Koristim ovu priliku da svim građanima Hrvatske, pa i puno šire pravoslavne vjeroispovijesti, zaželim sve najbolje povodom njihovog Božića. Hristos se rodi i ne bi danas politizirao. Iako je prijem danas društveni događaj na koji premijeri dolaze redovito, nije uvijek bilo tako. Mir Božji, Hristos se rodi, prije 20 godina na veliko iznenađenje javnosti izgovorio je tadašnji premijer Ivo Sanader. O važnosti toga pozdrava za srpsku manjinu u Hrvatskoj govorio je i Milorad Pupovac. Posredstvom njega izgrađivali smo svekoliku društvenu toleranciju, a ovdašnje pravoslavne vjernike Srbe ohrabrivali na život u slobodi i vjeri u sebe. Premijer Andrej Plenković naglasio je da sa predstavnicima srpske manjine godinama zajednički održavaju komemoracije ratnim žrtvama sa obje strane i nazvao to važnim simboličkim porukama mira i pomirenja. Na prijemu se ni ove godine nije pojavio predsjednik Hrvatske Zoran Milanović, na koji ne dolazi nakon političkog sukoba s Miloradom Pupovcem. Branimir Zekić, Al Jazeera, Zagreb.